Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Nina Kljenak, gledate Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Policija uzvraća udarac, objavili snimke koje pokazuju što se doista događalo na Markovom trgu. Ministar Ostojić tvrdi da na policija prosvjednike iz Saske 66 nije tukla. Evo što još donosimo u Dnevniku. Papina izjava o navodnim ukazanjima Gospe izazvala polemike u Međugorju. Papa primio Vladimira Putina iz Rima za Dnevnik N1 televizije Inoslav Bešker. Agonija imunološkog se nastavlja. Oporba optužuje vladu da odugovlači sa zavodom zbog sukoba unutar koalicije. N1 istražuje kad će se u Hrvatskoj donirati hrana kojoj istječe rok. Dok se u bosansko-hercegovačkom parlamentu raspravljalo o rezoluciji u Srebrenici, nekadašnji zapovjednik armije BH u tom selu Naser Orić uhićen u Švicarskoj. Odgođeno glasovanje o kontroverznom TTIP-u. Milanović poručio iz Brisela. TTIP u ovom trenutku nije ni glavni, a ni uopće hrvatski problem. Policiji su dozlogrdile priče o navodno brutalnom postupanju prema prosvjednicima na Trgu Svetog Marka. A tko je koga zapravo maltretirao i tko je u naguravanjima izvukao deblji kraj, danas je u autentičnim snimkama dokazivao ministar Ostojić. Jutro nakon što su prosvjednici prospavali u crkvi na Markovu trgu. Barikade na Ćirilometodskoj. Prosvjednici koji su iz Savske stigli nisu mogli dalje. Pogledajte koliko su prosvjednici zaista bili miroljubivi, koliko policija zaista brutalna, pozvao je ministar unutarnjih poslova objavivši ove policijske snimke kao dokaz. Probijaju nam gelendere, probili su nas. Na Kamenitim vratima slična situacija. Letjela je i pirotehnika. Nakon što su analizirali sve snimke, ravnateljstvo policija i ministar odlučno su se usprotivili svim prozivanjima. Policija nije bila brutalna, niti je vrijeđala branitelje, zaključili su. Ona je bala što sam uskinuo štiti godine. Vrat ćemo svi nekada, nema vremena. Prijatelju, vrat, još ne je završio. Fotografija koja je zgrozila javnost zasigurno će biti dokazni materijal. Policajac kojeg prosvjednik Davi u vrijeme rata imao 3 godine i sin je branitelja, također hrvatskog ratnog vojnog invalida. A Ostojić poručuje kako gušenje i udarci neće proći nekažnjeno. Neumjesno bilo kojeg hrvatskog policajca nazivat pogrdnim imenima, vrijeđat, a da ne govorim o tome da neki misle da su toliko iznad zakona da mogu udarat ili davit hrvatske policajce. Prosvjednici su istu noć blokirali i Savsku, a policija sada traži tko je tada poredao plinske boce nasred ceste. Prekršajne prijave za neprijavljanje skupa su već uručeni, iako su ih organizatori odbili uzeti, ali to ne znači da neće ići daljnji postupak. Naravno, svi ovi ostali dijelovi po identificiranju počinitelja da će biti podnesene prijave protiv njih. Vođe iz Savske 66 dosad su mnogo puta rekli što misle o policijskom postupanju na Markovu trgu, no što misle o vrijeđanju i udaranju policajaca ne govore. Josip Klem i Đuro Glogoški poručili su da ne daju izjave i da će reagirati kad za to dođe vrijeme. Vanja Kranic, N1 Zagreb. Tijekom posjete Sarajevu, Papa Franjo nije ni spomenuo Međugorje. Hodočasnici, ali i turistički radnici s nestrpljenjem očekuju rezultate izvještaja Vatikanske komisije. Papa Benedikt XVI. Je napravio komisiju o svetištu u Međugorju koju je vodio kardinal Ruini sa drugim kardinalima i teolozima. Istraživanje je trajalo oko 3-4 godine. Uradili su jako dobar posao, kardinali su me obavijestili da će u idućih par dana odluka biti donesena. Za sada samo dajemo upute biskupima. Ovako je Papa Franjo, vraćajući se u Rim iz Sarajeva, odgovorio na pitanje da li se uskoro može očekivati zvaničan stav Vatikana o Međugorju.
Iako analitičari navode da je poglavar Katoličke crkve već na neki način izrazio što misli o međugorskom fenomenu, Katolička crkva u Bosni i Hercegovini to ne želi komentarisati. Crkveni velikodostojnici iz Republike Hrvatske mišljenja su da se ove papine izjave ne odnose na Međugorje. Da papa uopće nijednom riječu nije spomenuo Međugorje. Papa je govorio o kršćanskom identitetu koji se temelji u biti na vjeru Isusa Krista, na sakramentu krštenje, pomazanju Duhom Svetim. Papa je upozorio da nije kršćanima potrebno tražiti neke novotarije niti vjeri, jer identitet nam je darovan. Dakle, po sakramentu krštenja i djelovanju Duha Svetog u našem životu. I ono što nam je dragi Bog htio reći, on je to izrekao u svojoj riječi Isusu Kristu i on je nam je sve rekao, izrekao samo od sebe. Dakle, to je smisao papine izjave. Može očekivati da će Vatikan biti jako suzdržan prema nadnaravnost tog fenomena, a istodobno da neće zanijekati da je Međugorje postalo jedno internacionalno svetište. Hodočasnici u Međugorju očekuju pozitivan odgovor iz Vatikana. Ovi ljudi u Vatikanu, oni se bore za narod. I ja vjerujem da će, ne znam kakva će izjava biti, ali će biti dobra i za narod i crkvu. To što je papa rekao, ja ga volim cijelim srcom. Niko iz mojega srca ne uzme što sam doživjela u Međugorju. Niko to mene nije može uzeti. U komisiji za Međugorje bio i kardinal Vinko Puljić, a u radu je pomogao i Franjo Topić, docent temeljne teologije u Sarajevu. Mi članovi komisije izišto vezani tajnom, dakle o radu same komisije nismo da govorimo o svemu što se događa u Međugorju, to čitav svijet znao. Od šestero poznatih vidilaca od prvog navodnog ukazanja 1981. godine, njih troje tvrde da i dalje primaju poruke jer im još nisu otkrivene sve tajne. Komisija od šest kardinala još prošle godine je predala Vatikanu svoj izvještaj o Međugorju, te je sada na papi da donese odluku o njegovom statusu. Prema navodima talijanskih medija, papa Franjo bi svoju konačnu odluku o Međugorju kao svetištu trebao donijeti 15. juna ove godine. Dženana Kaminić, N1 Međugorje. A događanja u Vatikanu opet plijenje pažnju hrvatske i svjetske javnosti, dijelom zbog jučerašnjeg papinog govora koji očito ne slučajno progovorio o vidicima i ukazanjima koja nemaju puno veze s kršćanstvom, a drugim dijelom zbog današnjeg susreta s Vladimirom Putinom. U Rimu nas čeka dopisnik Jutarnjeg lista Inoslav Bešker. Inoslave, dobro večer i dobrodošli u dnevnik N1 televizije. Bolje vas našao. Je li jučerašnjom papinom izjavom definitivno otklonjena mogućnost da Međugorje dobije status kakva imaju svetišta poput Fatime ili Lurde, odnosno da Sveta Stolica prizna međugorska ukazanja? Da li će Sveta Stolica ta međugorska ukazanja ili navodno ukazanja priznati ili neće, mislim da ćemo se još načekati za odluku. Za sada je riječ prije svega o tome kako se postaviti prema vidiocima i kako se postaviti prema tome što crkva i dalje zove međugorskim fenomenom. Ja mislim negdje na kraju cijele te priče da će Međugorje biti sačuvano kao mjesto katoličkih susreta, znači kao proštenište, ako hoćete kao svetište, jer nije rečeno da je svetište samo ondje gdje se čuda događaju, u ostalom za vjeru čuda nisu nužna, a da će spram svega ostaloga odluka biti ipak poprično odgođena. Međutim, papa je sasvim jasno rekao što on o tome misli kao svećenik. To znači, Inoslave, da mi mislite da ukoliko do ukazanja ne dođe, da se ništa bitno ne mijenja u odnosu na postojeće stanje? Vjerojatno Međugorje neće biti na isti način privlačno, to je jedno. Drugo, lako se može dogoditi da se zapravo na određen način zabrani vidiocima ili takozvanim vidiocima da se ondje pojavljuju i da, a specijalno da putuju okolo i vodaju sa sobom Gospina ukazanja kao da im je kao nekakvu vrstu svoje priručne emisije. To će vjerojatno biti zabranjeno. Dalje ćemo vidjeti. Hvala Inoslava, ostanite još malo s nama. Naime, Vladimir Putin danas je posjetio Italiju. Primio ga je i Sveti Otac. Službena jednodnevna posjeta Italiji, bilateralni razgovori, preskonferencija sa Mateom Rencijem samo dva dana od završetka samita G7, gdje je jedna od glavnih tema bila Rusija. Danas, međutim, primarni su bili borba protiv terorizma i ekonomija. Rusija i Italija su bile i ostale povezane kroz istoriju u kulturološkom, trgovačkom i političkom smislu. Preko 500 godina Italija je bila izvrstan evropski partner i veliki investitor u rusku ekonomiju.
trgovom partnjorom. Činjenice koje je iznio Putin, međutim, neće promijeniti stav Italije prema Rusiji, iako ni Renzi isprva nije otvoreno govorio o sukobima u Ukrajini. Viviamo un quadro internazionale difficile. U teškoj smo međunarodnoj situaciji, ne samo zbog problema koji nas međusobno razdvajaju, već zbog problema oko kojih se moramo sve više slagati. Ovo je komplikovan scenario, u prvom redu zbog globalne terorističke prijetnje, o kojoj ćemo i govoriti danas predsjednik Putin i ja. Di cui nelle prossime ore parleremo. Iako je zvučao pomirljivo, Renzi je nakon razgovora iza zatvorenih vrata jasno stavio do znanja da će sankcije EU ostati na snazi dok se ne ispoštuju tačke dogovora iz Minska. Nakon razgovora sa premijerom, kratak let do Rima, novi sastanak ovaj put sa predsjednikom Italije Sergio Mattarellom prije privatnog razgovora sa papom Franjom u najmanjoj zemlji svijeta, Vatikanu. Putin od pape traži podršku. Neizvjesno je hoće li je i dobiti, budući da je ambasada SAD-a u Vatikanu također od pape tražila da upozori Putina na situaciju na istoku Ukrajine. Haris Mrkonja, N1. A s nama i dalje uživo Inoslav Bešker, dopisnik Jutarnjeg lista iz Rima. Evo, Inoslave, papa se danas sastao s ruskim predsjednikom Putinom. Sastanak još uvijek traje, no papa je prije sastanka upozoren od Amerikanaca da bi trebao žešće kritizirati Putina zbog Ukrajine. Kako to komentirate? Pa taman posla da papa čeka da mu iz Washingtona naruča što smije misliti i što smije reći. Prema tome, recimo da je to više jedna propaganda iz Sjedinjenih Država nego zaista način na koji se odvijaju međunarodni odnosi Svete Stolice. Međutim, nema nikakve dvojbe da je Ukrajina jedna od tema razgovora koji se još održavaju iza zatvornih vrata, tim više što je posrijedi i pitanje, ako hoćete, grko-katoličke crkve u Ukrajini, znači ukrajinskih katolika sa čijom pozicijom u Rusiji Sveta Stolica i dalje nije zadovoljna. Osim toga, postoje odnosi između Ruske pravoslavne crkve i Svete Stolice i Katoličke crkve nisu baš najbolji i prema tome ima se tu o čemu razgovarati. Upravo to je moje sljedeće i zadnje pitanje. Što mislite, je li nakon ovog posjeta papin posjet Rusiji izvjesniji? Što se uopće očekuje od pape kako bi taj posjet bio realiziran? Vidjet ćemo da li je predsjednik Putin pozvao papu u Rusiju ili nije, prošli put ga nije pozvao. Međutim, da bi se posjet pape realizirao u nekoj zemlji, a prije svega ondje gdje katolici nisu većina, potrebno je da se suglasi i većinska vjerska zajednica, u ovom slučaju Ruska pravoslavna crkva i naravno država. A kao što znamo, Ruska pravoslavna crkva odbija bilo kakav susret svog patrijarha s papom i to već više od 30 godina. Prema tome, dok patrijarh sveruski Kiril ne odluči da će se sastati sa papom, dotle ne vjerujem da će biti realiziran nikakav posjet pape Frane ili njegovog nasljednika Moskvi. Inoslave, hvala vam. Bio je ovo Inoslav Bešker uživo iz Rima. Saborska oporba proziva vladu. Riješite pitanje Imunološkog zavoda. Na izvanrednoj konferenciji za medije podsjećaju da se gotovo 3 mjeseca čeka odluka hoće li novi strateški partner biti Vizija Croatica. Prstom upiru u Ministarstvo gospodarstva koje lopticu prebacuje Ministarstvu zdravlja. Gotovo svi predstavnici saborske oporbe i lijevi i desni s istom porukom vladi. Odlučite što će biti s Imunološkim zavodom. Ukoliko netko planira dati Imunološki zavod u privatne ruke ili ga, da kažemo ovako, narodski reče, raspređokati, što će misliti naši dobrovoljni darovatelji krvi? A vlada ne reagira. To jedino može značiti da ima skrivene namjere. Tim resorom upravlja ministar gospodarstva, gospodin Vrdoljak, i čega god se on dotaknuo je ili završilo u stečaju ili u stranim rukama. A završit će u stečaju 1. srpnja ukoliko se odluka ne donese ili ukoliko netko ne uplati za ostale plaće. Vrdoljaka proziva i jedini potencijalni strateški partner Vizija Croatica. Sad u zadnjoj fazi, kad je ostala Vizija Croatica i veliki broj građana udružen u nju, pokušava se opstruirati ovaj proces. Zanima nas bi li to tako bilo i da je ostao neki ponuditelj koji možda odgovara ministru Vrdoljaku. U njegovom ministarstvu u priopćenju poručuju, čitavo vrijeme podupiremo proces spašavanja Imunološkog, te lopticu prebacuju u Ministarstvu zdravlja. Očekujemo od Ministarstva zdravlja da riješi pravni status sojeva te pravni odnos Zavoda za transfuzijsku medicinu i HZZO-a. Na to u Ministarstvu zdravlja neodređeno odgovaraju i kažu održavamo međuresorne sastanke.
U svakom slučaju, pitanje čuvanja i skladištenja sojeva te krvi i krvnih derivata treba biti u skladu sa svim standardima i zahtjevima struke, te se intenzivno radi na iznalaženju rješenja, o čemu ćemo uskoro obavijestiti javnost. Na rješenju se radi, konačno se oglasio premijer Milanović iz Brisela. Kada će odlučiti o viziji Kroatici, kaže da ne može reći. Tamo su neki materijali, neke supstance o kojima treba država voditi računa i vjerujte mi da nema, ajde možda ne dana, ali da nema tjedna da nekoliko puta o tome ne razgovaramo i ne tražimo rješenje. Što će biti s imunološkim osim javnosti, najviše zanima zaposlenike kojima kasne tri plaće. Sutra će ponovno premijeru uputiti pismo. Ako su oni već tako neodgovorno ušli u jedan takav proces, onda neka dovedu do kraja. Ili neka kažu mi odustajemo jer smo se zeznuli. Ja znam da je teško priznati svoju grešku i meni i svakom čovjeku, ali to je ljudski. Pa da bi svaki od 180 radnika znao svoju sudbinu. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Građani već dva dana mogu predati zahtjeve za nove osobne iskaznice, a ministar unutarnjih poslova Ranko Ostojić prvi puta javnosti je predstavio kako izgleda nova e-osobna. Ovako izgleda nova elektronička osobna iskaznica. U samo prva dva dana novog zakona o osobnim iskaznicama predano je više od 4700 zahtjeva za novu elektroničku iskaznicu, koja se od starih razlikuje samo u jednoj stvari. Važan dio, a to je čip ili identifikacijski i potpisni certifikat. Taj elektronički nosač podataka, na njega se mogu pohraniti jedan ili dva digitalna certifikata, ovisno o dobi podnositelja ovog zahtjeva. I naravno to je u cilju da bi mogli potvrditi elektroničku potvrdu identiteta. Ti čipovi sadržavat će osobne podatke i dva certifikata. Osobe starije od 5, a mlađe od 18 godina imat će identifikacijski certifikat zbog korištenja e-usluga, dok oni stariji od 18 godina uz identifikacijski certifikat imat će i onaj potpisni koji zamjenjuje vlastoručni potpis. Unatoč brojnim novostima, građani nisu zadovoljni. No, nekako mi je to malo previše, ne znam, nisam za to jednostavno. I ovako i onako već posvuda nas promatraju s kamerama tim po gradu, gradskim ovim. I to, i sad mislim da je to malo pretjerivanje, plus imam OIB i ovako i onako i to ne služim za ništa. Moderna e-iskaznica mijenjat će se svakih 5 godina. Građani će morati platiti njenu punu cijenu koja je između 50 i 80 kuna. Za razliku od ministra Ostojića koji je, kako kaže, za izdavanje nove iskaznice dobio popust. Marko Hadžur, N1 Zagreb. U nastavku dnevnika pogledajte još i ovo. N1 istražuje kad će se u Hrvatskoj donirati hrana kojoj ističe rok. Transatlantski sporazum o slobodnoj trgovini izaziva sve više negodovanja. Za danas zakazano glasovanje u Europskom parlamentu sinoć je otkazao predsjednik parlamenta Martin Schulz, ali debata o sporazumu trebala se održati. No jutros je i debata odgođena i to većinom od samo dva glasa za. U obrazloženju odgode navedeni su proceduralni razlozi, no čini se da je pravi razlog neslaganje unutar političkih grupa oko nekih ključnih odredbi. A premijer Milanović je u Briselu rekao da se Hrvatska ne treba bojati transatlantskog trgovačkog i investicijskog partnerstva, te da to u ovom trenutku nije ni glavni, niti uopće hrvatski problem. Rekao je da Europska unija nema analizu učinka TTIP-a na njezino gospodarstvo, ali da je Hrvatskoj kao maloj zemlji u interesu slobodna i otvorena trgovina. Dodao je kako Unija o sličnim ugovorima pregovara i s Kinom, Japanom te Južnom Korejom. Mislim da su tu Sjedinjene Države pouzdaniji partner nego recimo Kina. Tu je naravno strah od GMO-a, mi ih ne volimo, učinit ćemo sve da ih držimo na distanci od sebe, a sve ovo drugo je u hrvatskom interesu. Mi smo mala zemlja koja mora biti otvorena, živimo od trgovine i razmjene, od turizma, drugi ljudi dolaze u Hrvatsku, kupuju kvalitetne i skupe usluge i prema tome ne možemo se zatvoriti u sebe. A trgovački lanci bacaju tone i tone hrane, dok gladni kopaju po kontejnerima. U Francuskoj je od nedavno zabranjeno bacanje hrane. Ukoliko joj ističe rok, trajanja mora se donirati. Uskoro bi tako trebalo biti i u Hrvatskoj. Zakon je donesen, a uskoro bi trebao biti usvojen i pravilnik.
Sanduci neprodane jestive hrane skupljaju se iz francuskih supermarketa. Prevoze se u banku hrane iz koje će se dalje distribuirati humanitarnim udrugama. Moramo skupiti hranu oko 9 ujutro. Većinom je to voće i povrće, svježi proizvodi poput jogurta, nešto mesa, skuhana hrana, stvari poput toga. Količina varira svaki dan. Prema novom zakonu koji je nedavno izglasan u francuskom parlamentu, supermarketi će se kažnjavati ukoliko budu uništavali neprodanu jestivu hranu. Francuska banka hrane već 30 godina prikuplja hranu i distribuira je potrebitima. Mi u Pariškoj regiji imamo ogroman potencijal zato što je ovdje velik broj supermarketa. U ostalim dijelovima Francuske banke hrane nekad imaju problem s opskrbom, stoga će novi zakon njima uvelike pomoći. I britanski supermarketi počeli su neprodanu hranu dijeliti pučkim kuhinjama, a Hrvatska nakon donošenja novog zakona čeka pravilnik o načinu doniranja hrane koja je pred istekom trajanja. U Ministarstvu poljoprivrede tvrde da je njegova izrada u završnoj fazi. Najveći problem upravo je to da se sva ta hrana, o toj svoj hrani koja se donira, mora voditi stroga evidencija, posebno o hrani životinskog podrijetla koja bi mogla imati, recimo, izazvati određene zdravstvene probleme. Znači, ta sva hrana mora se znati njezina sljedivost, znači od kud je došla i kome je donirana. I svi trgovački lanci će morati voditi o tome evidenciju. I zapravo ono što sad moramo se organizirati, to je zapravo to centralno distributivno tijelo koje će najvjerojatnije prema zakonu na neki način rečeno indirektno biti u Ministarstvu poljoprivrede. Znači to bi trebalo organizirati kao jednu ustrojstvenu jedinicu koja će na neki način sa dvoje zaposlenih, troje i informatičkom opremom na neki način moći odrađivati sav taj posao. Još uvijek se pregovara i s Ministarstvom financija da PDV na takvu hranu bude dovoljno nizak da se trgovačkim lancima doniranje takve hrane isplati. Pravilnik bi poručio u Ministarstvu poljoprivrede treba stupiti na snagu ove jeseni. Pokušali smo kontaktirati i naše vodeće trgovačke lance, ali oni do donošenja pravilnika ne žele razgovarati. Tina Kosor, N1 Zagreb. Zamjenica ministra obrane Višnja Tafra poručila je kako je unatoč smanjenom proračunu za obranu u modernizaciju oružanih snaga u protekle 2 godine uloženo 2 milijarde i 400 milijuna kuna. Podnoseći Saboru izvješće o obrani za prošlu godinu, odbacila je kritike oporbe da je nedavna nabavka 12 haubica iz Njemačke netransparentna i da je riječ o zastarjelom oružju. Kad je riječ o borbenom zrakoplovstvu, istaknula je da se politika vlade da se ono zadrži. Mi smo trenutno u fazi izrade studije i prikupljanja ponuda koje je uopće moguće naći na svjetskom tržištu o tome koji bi borbeni zrakoplovi eventualno mogli doći u obzir u odnosu na financijska sredstva, a jednako tako i u odnosu na potrebe Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Ratni zapovjednik bošnjačkih snaga u Srebrenici Naser Orić uhićen je u Bernu po srbijanskoj tjeralici, potvrđeno je za N1. Naš reporter Boris Brezo cijeli dan u parlamentu BiH prati raspravu o rezoluciji o Srebrenici. Borise, za što se sumnjiči Orića i kakve su reakcije zastupnika u parlamentu? Kako nam je potvrđeno, Naser Orić je putovao prema Ženevi povodom obilježavanja 20. godišnjice od genocida u Srebrenici. S njim je bio i načelnik Srebrenice Čamil Duraković koji je rekao da su prošli bez problema sve granice osim švicarske granice gdje su uhitili Nasera Orića, a njega su pustili bez ikakvih problema. Naser Orić je uhapšen prema nekim informacijama prema potjernici Srbije i to za ratne zločine protiv srpskog civilnog stanovništva počinjenih 12.7.1992. godine. Iz pravnog tima Nasera Orića su rekli da je on već skinut sa te potjernice, te da je ona nevažeća i nije mogao ni da bude uhapšen po njoj. Iz institucija Bosne i Hercegovine različite informacije, Ministarstvo pravde još nije obavješteno o ovom događaju, ali će, kako su rekli, tražiti informacije od Švicarske, dok je iz kabineta bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića stigla informacija da su sve urađeno tako da Naser Orić što prije dobije pravnu pomoć. Borise, hvala ti na ovim informacijama. Bio je ovo Boris Brezo, uživo iz Sarajeva. Dramatične slike stižu iz Beograda. Vozač džipa i 2 slučajna prolaznika ozlijeđeni su kad je vatra zahvatila automobil i kombi na Banovom brdu u Beogradu, a prema riječima očevidaca prije požara čula se detonacija.
Vatro je gasilo čak 5 vatrogasnih vozila i 19 vatrogasaca. Promet u tom dijelu Beograda bio je blokiran na nekoliko sati. Ostanite s nama i do kraja dnevnika. Vodimo vas u unutrašnjost kultnog autobusa iz legendarnog filma Ko to tamo peva. Treće izdanje New Europe Marketa koje je započelo u Dubrovniku okupilo je medijske profesionalce koji na brojnim panelima sudjeluju o najnovijim i najvažnijim trendovima u televizijskoj industriji. Otvoren je i poslovni market na kojem se predstavljaju najveće svjetske tvrtke te mnogobrojne prilike za networking. Idemo uživo u Dubrovnik gdje je naš Tihomir Ladišić. Tihomira vidjeli smo jutros u Novom danu. Gostovale su brojne zanimljive osobe iz industrije. Tako je, Nina. Među sudionicima ove konferencije u Dubrovniku su neki od najpoznatijih ljudi iz televizijskog svijeta, iz svijeta filma, televizije, producenti i novinari svjetskih razmjera. Jutros je s nama uživo u programu N1 bio Tim Daly, jedan od najpoznatijih američkih filmskih glumaca. S nama je bio i Nigel McCary, čovjek koji kao scenarist stoji iza najvećih hitova serija kao što su Nijemi svjedok ili Svi kraljevi ljudi. A posebno je bilo zanimljivo jutros biti sa Peterom Nedermanom, scenaristom i producentom koji stoji iza čuvene Millennium serije koja je nakon što je premijerno prikazana u Skandinaviji postala veliki svjetski hollywoodski hit sa muškarcima koji mrze žene i sa ulogama u kojima su bila naravno Rooney O'Mara ili veliki američki glumac. A naravno kad govorimo o Nigelu i kad govorimo o Peteru Nadermanu koji je bio ovdje, pitali smo ga što misli o Hrvatskoj, hrvatskim potencijalima da počne izvoziti svjetske filmske hitove. No, ljudi vole nove stvari, vole da ih se iznenadi, naročito ovdje u Hrvatskoj. Jako mi se sviđa ova zemlja, jer imate mnogo talentiranih mladih ljudi i žele da ih se uzme za ozbiljno. I mislim da je to jako dobro i važno i tu imate priliku. Naravno, bilo je zanimljivo slušati i nove najave. Jedna od svjetskih ekskluziva bio je veliki američki producent Tom Fontana koji upravo ovdje na Nemu najavio svjetsku premijeru svoje nove serije Killing Fields ili Polja smrti koja će se snimati ove godine u svijetu. Naravno, pitanje je bilo i kako Hrvatsku pretvoriti u privlačnu destinaciju. Bilo je puno riječi o tome na koji način iskoristiti potencijale koje nam je donijelo snimanje primjerice velikih televizijskih produkcija ovdje u Hrvatskoj kao što su bile Games of Thrones. I naravno, bilo je pitanje budućnosti televizije uopće. Na pitanje kako će televizija izgledati za 20 godina, najpoznatiji svjetski ljudi rekli su sve ono što mislite da bi moglo biti za 20 godina je potpuno netočno, jer prije 20 godina nitko nije mogao zamisliti kako će televizija i film izgledati danas. Toliko iz Dubrovnika, Nina. Tihomire, hvala ti, hvala ti na ovim informacijama i naravno pozivam sve da ne propuste još jedan novi dan koji se sutra specijalno emitira iz Dubrovnika, bio je ovo Tihomir Ladišić. Ko to tamo peva, vikao je glumac Pavle Vujsić pokušavajući uvesti reda među živahnim putnicima svog legendarnog autobusa na višednevnom putu za Beograd. 35 godina od svog filmskog putovanja došlo je vrijeme da se vozilo firme Krstić i sin još jednom dovede u red. Ovo je autobus koji ima danas kultnu reputaciju, a ponajprije zahvaljujući filmu Ko to tamo peva, koji se smatra jednim od najboljih srpskih, ali i filmova s prostora bivše Jugoslavije. Mi smo se vratili vremenski na tu točku, i autobus naš nećemo obnoviti tako da on izgleda kao nov, jer bi to bio jedan novovijeki kič, ali nego će biti stavljen zapravo da izgleda onako kako izgleda u filmu. Proces restauracije ovog autobusa trebao bi trajati naredna 3 mjeseca, a iz Jadran filma poručuju kako bi ono moglo iznositi do 250.000 kuna, a možda čak i više. Želim reći da ćemo mi sad ubrzano završiti restauraciju, da će probne vožnje sigurno biti u ranom jesenskom periodu, a kako se sad čini da će ta cijela akcija krenuti sa prvim danima proljeća sljedeće godine.
Ovaj autobus mogli ste vidjeti na jednom od najpopularnijih zagrebačkih glazbenih festivala In Musicu. No čini se kako će upravo zbog ovog procesa restauracije morati festival ove godine ipak zaobići. Nismo dobili još nekakav službeni odgovor od Jadran filma. Mi smo rezervirali autobus kao i zadnje 3 godine kao rekvizit na In Music festivalu. I očekivali smo da će ta realizacija biti tako nemrčeva, da će biti nikakvih problema. Pa smo sad malo iznenađeni da odjednom to postaje problem. Ne znamo zašto, jer sigurni smo da autobus na njegovo pojavljivanje na Music Festival koji ima preko 70.000 posjetitelja može biti samo sjajna promocija za sam autobus i za Jadran film. A čini se da promocije neće nedostajati, barem kada je regija u pitanju, jer će on uskoro krenuti na turneju u državama bivše Jugoslavije. Ovaj autobus, on predstavlja i taj film i sve predstavlja jedan pozitivni dio cijele priče, jednu nostalgiju sa razlogom i neku posvetu jednom lijepom vremenu. Nakon što je prevezao neke od najživopisnijih likova filmskog stvaralaštva bivše države, a potom skoro u potpunosti propao, došlo je vrijeme za nove kilometre, a možda i podjednako zanimljive sudbine putnika. Nataša Vidaković, N1, Zagreb. Svakog dana sve toplije, a za vikend koji je pred nama očekuje nas vrhunac vrućine. Detalje donosi Dunja Macoko-Drvar. Dobar vam večer. Oblaci jačeg vertikalnog razvoja stvarali su se i danas. U većem dijelu zemlje nepravilno tu i tamo, a najizraženiji su bili ovi koji su se protezali preko unutrašnjosti Dalmacije na obalu te na dubrovačkom području. Ipak ih ima manje i manjih su dimenzija, jer je danas za nijansu stabilnije nego što je bilo jučer. Frontalni sustav u alpskome području, naime, odmiče lagano dalje od nas, jer se ciklona na zapadu kontinenta polako produbljava, odnosno jača, a k nama gura sve topliji i topliji zrak s jugozapada. U takvim okolnostima u noći će pljuskovi koji su nastajali tijekom dana prestati, oblaci nestati te će prevladavati vedro. Sutra danju pretežno sunčano i suho. Oblaci će se opet pojavljivati u najtoplijem dijelu dana, a iz nekih od njih će nakratko i pljusnuti. Navečer ponovno kao da ništa nije bilo. Vjetar većinom slab, sredinom dana samo povremeno umjeren sjevernih smjerova i to prije svega u Slavoniji i u Gorju. U priobalju u noći i ujutro slaba do umjerena bura, samo rijetko pod Velebitom moguć je pokoj i udar od oko 20 čvorova. Vidljivo slična kao danas, na sjevernom Jadranu samo malo veća, a i dalje minimalno 10 km. Danju zapadni i jugozapadni vjetar koji će na srednjem i južnom Jadranu biti umjerene jakosti. Temperatura mora uglavnom oko 23 stupnja. Najniža temperatura zraka iduće noći bit će slična noćašnjoj, uglavnom između 14 i 19 stupnjeva na kopnu, a na moru od 20 do 23. Dnevna temperatura slična kao danas, većinom između 25 i ponegdje 30 stupnjeva. U petak još stabilnije nego u danima prije i toplije, ponovno u većem dijelu zemlje preko 30 stupnjeva. U subotu još toplije pa su vrlo vjerojatne već i 35-ice i to prije svega na sisačkom i daruvarskom području. Vrhunac vrućine očekuje se u nedjelju. To će već mjestimice biti treći dan u nizu s temperaturama iznad 30, što podrazumijeva toplinski val. Takvo nešto može nepovoljno djelovati na zdravlje, osobito kod osjetljivih skupina kao što su mala djeca, kronični bolesnici, starije osobe te ljudi koji rade na otvorenom. Više detalja o tome idućih dana na N1. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Hvala što ste bili s nama. Vijesti možete putem portala N1 te društvenih mreža, Facebooka i Twittera pratiti stalno iz minute u minutu. Hvala vam na pozornosti i do sutra. Doviđenja.